Ovaj trenutak je ispunjen srećom. Bijeli kamen donosi mi sreću. Bijeli kristal donosi mi sreću. Polje lavande me umiruje. Polje lavande me umiruje. Potpuno sam smiren i opušten. Polje lavande me umiruje. Ovaj trenutak je ispunjen srećom. Opraštam i prihvatam sebe. Vođen sam i zaštićen božanstvom svo vrijeme. Vjerujem procesu. Spreman sam da opustim. Pozdravljam čuda koja dolaze u moj život. Ja sam voljen i ja sam u miru. Prošlost je sada iza mene. Sve sada postaje savršeno. Ja sam siguran jer život me podržava. Ljubav teče mojim tijelom i liječi sve bolesti. Ljubav liječi dijabetes. Zaslužujem sve najbolje. U miru sam. Volim i prihvatam sebe. Ovaj trenutak je ispunjen radošću. Sve moje ćelije u tijelu su u redu i potpuno su zdrave. Svaka ćelija u tijelu je svjesna. Sve je pod mojom kontrolom. Šećer u tijelu se svaki dan sve više smanjuje i snižava. Moj dijabetes je svakog dana sve više pod kontrolom. Ljubav koju osjećam liječi moje tijelo. Počinjem da volim sebe i osjećam radost. Sva briga i napetost odlaze. Šećer u krvi je sve niži i niži. Osjećam se sretno. Zahvalan sam što mi je šećer u krvi izvanredan. Moja uvjerenja su sada da nemam više dijabetes. Fokus je na tome da sam potpuno zdrav. Fokus je na tome da sam potpuno zdrav. Dijabetes je moja prošlost. Sada sam potpuno zdrav. Ljubav me liječi. Radost, muzika i smijeh. Sve ono loše je sada iza mene.
Svaki dan pronalazim razlog za muziku. Uživam u tome da pomalo i vježbam. Osjećam se savršeno, svježe i zdravo. Osjećam se potpuno smireno. Osjećam se pun života i radosti. Osjećam da sam zdrava osoba. Ja sam potpuno zdrav. Ja sam potpuno zdrav. Dijabetes je moja prošlost. Polje lavande me potpuno smiruje. Moj fokus je sada potpuno na zdravlju. Šećer u krvi je sve niži i niži. Dijabetes je moja prošlost. Ja sam potpuno zdrav i sretan. Volim pomalo da vježbam i vodim računa o ishrani. I vodim njegu o sebi i njegujem svoje tijelo. Počinjem da volim svoje tijelo. Vjerujem procesu izlječenja moga tijela. Šećer u krvi je balansiran. Svaki dan se osjećam sve bolje i bolje. Dijabetes je sada iza mene i moja prošlost. Fokus je na tome da sam potpuno zdrav, sretan i opušten. Dijabetes je iza mene i moja prošlost. Osjećam se sve bolje i bolje, sve laganije i laganije i sve zdravije i zdravije. Polje lavande me umiruje. Polje lavande me umiruje. Polje lavande me umiruje i opušta. Fokus je da sam potpuno zdrav. Svakim danom se osjećam sve bolje i bolje. Polje lavande me umiruje. Bijeli kristal mi donosi sreću. Bijeli kristal mi donosi smirenost i sreću. Bijeli kristal mi donosi smirenost i sreću.